Na kavici sa... sa... kripto Da strkne malo kavice. Ah, dobra. Pozdrav svima, Šule ovdje. Dobrodošli na kanal. U današnjem kavici sa šuletom ide jedan podsjetnik za one koji su uletili u Polkadota Auction. Snim je video o tome. Možete baciti oko linke gore desno. E, također malo ćemo proći kroz moj portfolio, Zreo za Pemziju i spomenuti ćemo neke ne baš bitne vijesti. A ako vam se da, ostanite sa mnom do kraja i uživajte. Evo, odmah jedna lijepa vijest. Kaže Cointelegraph top 5 kriptovaluta koje su najguglanije tokom 2022. U Americi i na globalnoj razini svjetskoj. Evo mi se jako sviđa, evo, svi hodleri šiba Inu, kao i ja, ovo me jako veseli, Shibica nam je na drugom mjestu. By the way, sve ostale kriptovalute hodlom osim XRP, a njega sam prodao na 3 dolara, SafeMoon sam isto tako imu prodao i ovaj Nexus nemam, ostalo sve hodlom. Odlične vijesti i idemo Shiba Inu. Evo druga vijest, ovi šugi Amerikanci, pokupovali svih 40 nešto soma sličica NFT, Trump sličica i volume, trading volume je dosegao oko 648 metara u vrijeme pisanja ovog teksta, ne znam kako je sada, može se ih kupiti na OpenSea platformi. Evo jedan podsjetnik, sigurno ste gledali ovaj video, možda niste bacite oko, snimljeni prije brdo vremena o za stakingu, znači danas je dan kad možete prihvatiti nagrade. U mom slučaju Akala i Mumbim, a ako ste stekali za nešto drugo, e, otiđite na, ovo je mobilna verzija, otiđite na Earn, Binance Earn, zatim na, u ovom slučaju DOT, evo možemo vidjeti Total Votes, 50 soma Akala, i ovdje idete na claimanje, znači dobio sam 39 Mumbima i 56 i nešto Akala, znači kliknete na Claim All, i to je to, pripisale su nas automatski nagrade i nalaze vam se u spot walletu. U walletu pod stavkom spot. Ovo su sljedeći datumi, evo vidite 24.12. to je bilo danas. Podsjetnik za sljedeće klejmanje je 26. 26.3. 27.12. to je kraj i vratit će nam uh, naše dotove. Ovako izgleda na Binance-u. Uh, Desktop verzija, earn. Zatim idete na staking. Idete na polje dot slot auction. I ovdje možete isto tako prihvatiti nagradu. Ja sam već prihvatio preko moba, tako da nisam u mogućnosti ovdje. Samo ovdje klikom na claim rewards. Za one koji ne znaju koji su sudjelovali, možete konvertirati vaše dotove u B dot što ne mora znači da će taj B dot vrijediti kao jedan dot, ali to možete na, napraviti i još uvijek ćete primati nagrade koje vas pripade. Možete vidjeti ovdje pod note, jedan i dva piše, znači samo idete ovdje, evo ovdje možete pročitati after credit be dot, da ćete moći i dalje primati nagradu i dobit ćete te B dotove. To je to. Ukoliko želite dolje na Have Read, potvrdite termse i to je to. Evo nas na mom portfoliju zreo za Pemziju. Nažalost, crvenilo. 8 soma i 400. Trenutno stanje. Nisam ništa kupovao. Nema se keša. Idemo na Hodlings. Evo ovo je ako ste gledali serijale Zreo za Pemziju, sve je ostalo isto, ništa nisam nadokupljivao. Evo nam ga dot, 4.44, pad 19.52, strašan pad. Zatim, B-swap, 20, minus 20.59 od kad sam krenuo s portfolijom. Kronos, totalni potop, 37.48. Trenutna vrijednost smo u 6 centi. Ovaj RIF, Slovenci, doći ću u Sloveniju, ima da vas 0.0. Koliko je uopće ovo? Užas. Sandbox 0.44, 44%, 44 minus, katastrofa. 300.000 je jako, jako daleko. Vam baciti na čart. Svi ovi skokovi bili su što sam nadokupljivo i ovdje je lagani, lagano je počelo tonuti. Evo jedino mi je ovaj moj pantos daje nekakvu nadu, vidjet ćemo što će biti s njim. I zadnja vijest, odlična vijest za kraj. Čuo sam da će nam Djed Mraz donijeti Bitcoin na 17.500, znači nakon ove godine. Računajte 17.500 nakon ove godine, nakon Božića ne, ali nakon ove, generalne nove godine, ne govorim za pravoslavnu, očekujte Bitcoin na 17.500. To vam kaže Kripto Šupak, vjerujte. I za kraj želim sve najbolje za nadol nadolazeće fešte. Nemojte razmišljati o kriptovalutima, pustite ih malo sa strane, uživajte, razveselite se i slušamo se uskoro.